Ovu svetu misu prikazujem za pokojnog Miju Jezerinca, godišnjica, za pokojnog Roberta Jezerinca i za pokojnog Petra Bandulu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, slavimo 20. nedjelju kroz godinu. Želimo se i ove nedjelje susresti sa živim Isusom, želimo ga primiti u svoju nutrinu kako bi ga mogli donositi drugima. Da bismo mogli dostojno proslaviti ovo sveto tajstvo koje nam je On ostavio da činimo njemu na spomen, zazovimo njegovo milosrđe i zamolimo ga da nam oprosti slabosti, grijehe i propuste. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. I na zemlji mir ljudima, dobre volje. Molimo te, blagoslovljamo te, klanjamo ti se, zahvaljujemo ti.
se. Bože, onima koji te ljube, pripravio si nevidljiva dobra. Daj nam smisao za pravu ljubav, da tebe u svemu i nada sve volimo, te postignemo tvoje obećanja, koja nadilaze svaku želju. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori Gospodin. Držite se prava i činite pravdu, jer će uskoro doći moj spas i objaviti se moja pravednost. A sinove tuđinske koji pristadoše uz Gospodina, da mu služe i da ljube ime Gospodnje i da mu budu službenici, sve koji poštuju subotu i ne oskrvnjuju je i postojani su u savezu mojemu, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti u svojemu domu molitve. Njihove žrtve paljenice i klanice bit će ugodne na mojemu žrtveniku, jer će se dom moj zvati dom molitve za sve narode. Riječ je Gospodnja. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas, obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala puteve Tvoje, svi puci Tvoje spasenje. Neka se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno i narode vodiš na zemlji. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Bog nas blagoslovio, Bog naš, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, vama poganima velim, ja kao apostol pogana službu svoju proslavljam, ne bih li na ljubomor izazvao njih, tijelo svoje, i spasio neke od njih. Jer ako je njihovo odbačenje izmirenje svijeta, što li će biti njihovo prihvaćanje ako ne oživljenje od mrtvih? Ta neopozivi su dari i poziv Božji. Doista, kao što vi nekoć bijaste neposlušni Bogu, a sada po njihovoj neposlušnosti zadobiste milosrđe, tako i oni sada po milosrđu vama iskazanu postadoše neposlušni,
da i oni sada zadobiju milosrđe. Jer Bog je sve zatvorio u neposlušnost da se svima smiluje. Riječ je Gospodnja. Isus je propovjedao evanđelje o kraljevstvu i liječio svaku nemoć u narodu. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme ode Isus i povuče se u krajeve Tirske i Sidonske. I gle, žena neka, Kananka, iz onih krajeva iziđe vičući: Smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. Ali on joj ne uzvrati ni riječi. Pristupe mu na to učenici te ga moljahu: Udovolji joj jer viče za nama. On odgovori: Poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže: Gospodine, pomozi mi. On odgovori: Ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona će: Da, Gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj Isus reče: O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. I ozdravio je kći toga časa. Riječ Gospodnja. Evanđelje koje nam je upravo navješteno, evanđelje 20. nedjelje kroz godinu, nosi u sebi sliku Isusa koju olako možemo krivo protumačiti, odnosno na prvu kada bilo tko čita ovo evanđelje, kada bi netko tko ne poznaje Isusa Krista, tko nije vjernik, pročitao ovo evanđelje, pomislio bi da sve ono što se o Isusu govori, da je dobar, milosrdan, da je uvijek tu za čovjeka, da je došao spasiti čovjeka, da to nije istina. Jer vidimo jednog Isusa koji se ponaša nekarakteristično s obzirom na to kako se inače ponaša. Jedna žena mu dolazi u susret i on kaže, ne kaže ništa, ignorira ju. Uopće mu, kao da mu nije važno što to ona govori. Ali vidjet ćemo da tome nije zapravo tako, počnimo od početka. Isus dolazi u krajeve Tirske i Sidonske. Već ta prva rečenica nosi u sebi jednu dubinu i težinu. Krajevi Tirski i Sidonski su mjesta gdje žive pogani. Dakle, na tom mjestu ne žive Izraelci, ne žive Židovi, ne žive ljudi Isusovog naroda. Tamo žive ljudi koji Boga ne priznaju. Tamo žive, dakle, pogani. Zašto Isus tamo ide? Isus tamo ne ide kako bi propovijedao. Isus se povlači. Od čega se povlači? Povlači se iz svog naroda, zato što tamo nailazi na farizeje koji obezvrjeđuju njegov nauk, koji obezvrjeđuju njegovu riječ i njegovo dostojanstvo kao Sina Božjega, ne priznaju ga kao takvoga, prozivaju ga, napadaju ga. Stoga se on povlači u poganske krajeve kako bi se od toga odmaknuo. Međutim, dok prolazi tamo, jedna žena viče za njim. Ima opsjednutu kćer. Vjerujem da svako ovdje od vas koji ima vlastitu djecu,
koji ima vlastite unuke, zna što to znači ako je, ne daj Bože, imao bolesno dijete ili bolesnog unuka, bolesnu unuku, kolika je to muka, kolika je to patnja i što smo sve spremni učiniti za one najmanje kada im je nešto potrebno, kada su, ne daj Bože, bolesni. Ova žena se nalazi u takvoj situaciji. Još i gore, kći joj je opsjednuta. Smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. Ali on joj ne uzvrati ni riječi. Zamisli situaciju u kojoj imaš takvu situaciju sa svojim djetetom, obratiš se Isusu, ali on totalno ignorira. Uopće se ne obraća, ne osvrće se, ne okreće glavu, kao da mu nije bitno. Tu nastupaju učenici koji govore: udovoljuju jer viče za nama. Drugim riječima, Isuse, postaje neugodno. Žena viče za nama i svi nas gledaju. Ko zna što misle o nama, ajde poslušaju makar samo da je se riješiš, da prestane vikati za nama, postaje neugodno. A on odgovara, pošto je to žena iz Tira i Sidona, dakle žena koja je poganka, koja Boga prije toga narodski ne priznaje, ali očito ona Isusa prepoznaje jer ga naziva Gospodine, sine Davidov, odnosno naziva ga Mesijom. On kaže: ne, nisam njoj poslan. Poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Kako je to moguće? Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže, dolazi drugi puta, nakon što je na oko dobila jedno hladno odbijanje: Gospodine, pomozi mi. Možemo misliti koliko tuge ima u tom zazivu. Pazimo Isusov odgovor. Opet na oko grubo. Ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. Kao da ju naziva psom. Kao ne priliči da ja tebi pomognem. Ta žena, nazivajući Isusa 3 puta Gospodinom, Mesijom, zapravo se svrstala, izašla iz onog poganskog naroda i svrstala se u izabrani izraelski narod, priznajući Gospodina. I kako bi razumjeli ovo Isusovo ponašanje, potrebno nam je prvo čitanje koje smo čuli, gdje vidimo da je Bog za svakoga. Ne za jedan izabrani izraelski narod, nego za sve narode. Svi koji poštuju subotu i ne oskvrnjuju je, i sinovi tuđinske koji pristadoše uz Gospodina, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti ih u domu molitve. Dakle, svi su dobrodošli. Dakle, što Isus onda radi? Tada shvaćamo, Isus ne odbija ovu ženu, nego ju kuša. Daje priliku da ona pokaže svoju vjeru. Daje priliku da ona pokaže da i ona pripada tom izabranom narodu i da izabranom narodu ne pripadaš po rođenju. Da crkvi ne pripadaš zato što si rođen, nego zato što želiš. Zato što se odlučuješ za Isusa. Taj dobrovoljni element. To nam je potrebno u našoj vjeri. Da ja nisam katolik zato što su svi Hrvati katolici. Nego da si postavljam pitanje: zašto uopće religija? Pa onda zašto od svih religija baš kršćanstvo? I zašto od svih denominacija, odnosno smjerova kršćanstva, zašto baš katoličanstvo? Ne zato što sam Hrvat, nego zato što želim prijanjati uz Krista na taj način. Ova žena zaziva Isusa 3 puta. Odgovara mu: da, Gospodine, ali psići jedu od tih mrvica koje padaju sa stola gospodara. Ona kaže: da, Gospodine, prihvaćam sliku psića i prihvaćam mrvice. Prihvaćam ono malo što si mi spreman dati. Spremna sam živjeti od tvojih mrvica. Tada Isus reče: o ženo, velika je vjera tvoja. Neka ti bude kako želiš, i ozdravio je kći toga časa. Ova žena je za tebe i za mene škola molitve, škola poniznosti. Isus nas katkada kuša dajući nam mrvice. Katkada kuša da vidi koliko smo ustrajni, koliko nam je stalo, koliko želimo biti njemu blizu. I u nekim trenucima kao da ignorira, kao da ne čuje. Ali kada vidi da si tu, da ne odustaješ,
da ustraješ, tada će ti dati. Naš je problem što živimo u svijetu u kojem su sva naša osjetila, sluh, vid, njuh, okusi, sva hrana je napunjena sa jako puno, velikim spektrom okusa, pogotovo ona brza hrana. Oči su nam stalno izložene medijskoj eksponiranosti, puno informacija ulazi u našu glavu, u naše uši. I naša osjetila su poštimana na najjače. I onda kada Bog daje sitna zrnca zlata koja su vrijedna, mrvice svojega kruha vječne hrane, nije nam dosta. Jer su naša osjetila navikla da dobiju ogromne valove, da dobiju oluje. A Bog daje polako, potiho, mrvice koje ti trebaju. Mi bi stalno nešto wow. Mi bi stalno neki show. Mi bi stalno da neko pada od oduševljenja na klanjanju, da neko polaže ruke, da ljudi odbacuju štake, da odbacuju naočale, da se događaju ne znam kakva čuda. Živi se od redovitosti. Živi se od izvanredne redovitosti, a ne od redovite izvanrednosti. Znajmo biti zadovoljni sa Božjim mrvicama koje ti daju svoje riječi, sa malim poticajima koje ti daje svakoga dana. Samo treba otvoriti svoje uši i oči osjetila za ono malo, ono sitno. Da je kada te neko pozdravi, kada ti se neko nasmiješi, vraćamo se na djecu i unuke, kada ti dijete uputi osmijeh. Evo, znaju u tome prepoznavati Božji osmijeh tebi. U tim mrvicama se prepoznaje Boga, tada u nama raste i zadovoljstvo. I onda naša osjetila ne traže stalno još i još. Nego smo zadovoljni sa tim mrvicama, sa onim malim Božjim poticajima koje nam daje svakoga dana. Ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga. Braćo i sestre, obratimo se molitvom Bogu, dobrome Ocu, koji želi da se svi ljudi spase. Zajedno mu recimo, usliši nas, dobri Bože. Usliši nas, dobri Bože. Za crkvu, da bude znak Tvoje trajne prisutnosti u svijetu i brige za svako stvorenje, molimo Te. Usliši nas, dobri Oče. Za papu, biskupe, prezbitere i đakone, da poslušni Tvome duhu neprestano napreduju u svetosti, molimo Te. Za ljude u javnim poslovima, da svoje znanje i sposobnosti stave u službu općega dobra, molimo Te. Za sve narode i plemena, da na temeljima pomirenja i pravde grade solidarnost i mir, molimo Te. Za nas ovdje okupljene, da nas ovo blagovanje okrijepi za novo zajedništvo s Tobom i sa svim ljudima, molimo Te.
za one koji su preminuli, da ih primiš na gozbu vječnoga života, molimo te. Bože, gospodaru svega svijeta, iz tvoje je ruke proistekao sav ljudski rod i tvoja je volja da se svi ljudi spase. Primi molitve koje ti prikazujemo i usmjeri korake čovječanstva prema vječnome zajedništvu koji nam je omogućio tvoj sin Isus Krist, koji s tobom živi i kraljuje u sve vijeke vjekova. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetlice. Primi, Gospodine, ove prinose kojima se ostvaruje tajanstvena razmjena naših i tvojih darova. Mi tebi donosimo što si nam dao, a ti nam u svom daru podaj sama sebe. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njegovo je divno djelo, što smo po vazmenom otajstvu od grijeha i jarma smrti pozvani na milost. Rod smo izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk narod tebi isteče,
da posvuda navještamo Tvoja silna djela, jer si nas istame pozvao u svoje divno svjetlo. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kališ, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kališ spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Lavom i biskupom našim Francisom i sveukupnim svećanstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu.
Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Gospodine, ovom pričašću dao si nam dioništvo u svome Sinu Isusu Hristu. Molimo te da nas sveta tajstva preobraze na njegovu sliku, te se pridružimo njegovoj proslavi u nebu. Po Kristu Gospodinu našem. Od svih poznatih obavijesti važno je istaknuti ponovno da je misa svake nedelje ovdje u 10 sati, još je danas u 11:30 misa u parku. Za kolovoz je pripremljen župni listić, nadam se da ga je još ostalo. Redovita misa na engleskom jeziku je subotom u 5 sati poslije podne. Euharistijsko klanjanje je petkom iza svete mise. Ono što posebno ističem, program Mission Coop Nadbiskupije Toronto i u nedjelju 30. kolovoza prikupljat će se sredstva za posebne misijske programe koje podupire naša nadbiskupija. Ukoliko netko već sada želi dati za tu svrhu, ispred su pripremljene koverte, pa ako neko želi, ima nakanu, može to onda i učiniti. Hvala za sve što činite za našu hrvatsku župu, neka vam je blagoslovljena današnja nedjelja. Primimo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.